Poštovani gledatelji, dobar vam dan, ovog kišnog petka, uživo ispred Banskih dvora, sjedišta Vlade Republike Hrvatske, u koju su ponovno stigle prijetnje, rekao je premijer Plenković. Prijetnje stižu svakodnevno, nova je došla jutros, zbog toga su ovdje pojačane mjere sigurnosti, naravno pored standardnog osiguranja i činjenice da je već duže vremena od onog napada oružjem ovdje na ulazu u Banske dvore, Trg Svetog Marka gdje se nalazi sjedište Vlade zatvoren za javnost, a sada ovdje došlo i dodatno osiguranje, odnosno prostor štiti interventna policija sa dugim cijevima, naravno kako ništa ne bi bilo prepušteno slučaju, pojačane su dakle mjere sigurnosti. To je premijer Plenković ukazao jutros iz Dubrovnika. Mi smo ovdje stigli prije otprilike 20 minuta, naravno sve je mirno, policija je naravno sa svih strana ovdje na Gornjem gradu. Inače promet je tu već i od ranije ograničen, naime i zbog brojnih radova, ali može se naravno u odnosu na onu uobičajenu prisutnost policije, kažem, koja je ovdje 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, može se primijetiti da ih je sada ipak nešto više od toga.